Prije svega, hvalimo svima što ste došli i mi slušamo mene malo, ali skupili smo se ovdje u Sokolu, što je za mene jako važno, jako simbolično, jer na 20 godina već treniramo u mojoj dvorani i jednostavno meni osobno znači jako puno i to je nekad bio i plan mog trenera i mene i put da kad smo se pripremili za ove olimpijske igre i kad smo vodili tu japansku priču da instalirali ovo ono u Sokol. I već su ju i te instalirali. Ali stavili smo i ovdje da nekako osjećamo taj duh i to zajedništvo koje nas je u Zagrebu gdje projekcije Sokol klas već kad sam došao 20 godina, a vjerujem da puno duže se ne znam koliko dugo su jedno neki ljudi već zajedno i zajedno rade i to je uspjeh svih trenera koji su radili ovom klubu, koji trenutno rade ovom klubu, svih mojih prijatelja sam konatrenirao već 20 godina. Prviću se ne ići moje medice, jer ako neko zaboravim, onda ću se ja osjeći tuš, ali taj netko pa neću baš imenovati, spomenut ću trenutno samo jednu osobu i to trenericu sa pravom koja nije sa mnom, ali znam da je bila sa mnom tamo u Turku i znam da je negdje gledala i navijala za mene i govorila mi da sam ja njezina ripka za ovdje, kako bi ona to rekla. Svaki put i baš evo, za vas uči koje dane sjeti se, baš danas četvrtak, svaki četvrtak smo imali sa njom treninge baleta, više su to bili sa njom, to su bila išite rapi, ona je bila žena koja nam je primala svoju energiju i način na koji je razgovarala s nama bio nevjerojatan i pomagao nam jako puno i hvala je bila medalja, evo, posvećujem njoj, prvenstveno prvi svi postavi knjivi koji su na niču, koji sam reći poznici, sam niču što je meni da neko zahvalim, ali naravno hvala i obitelji i prijateljima i svim ljudima koji su sad ovdje došli da uveličaju, kad bi rekli ovaj moj dolazak, ali mislim da hvala se ja više kada govorim puno, hvala puno i naravno da jest, mislim, to se pokaš uvod da mi je bilo želje, mislim, cijelom našoj generaciji, da odemo da se kvalificiramo na olimpijske igre, ali eto, nismo to uspjeli i kad se krenuo trenerske vode, nekako sam si pomislio, pa ajde idem, kad već se nisam ispunio sportski kosmontaž, idem pokušati to trener, evo, stvarno ispunili su se i moji snovi, moji timovi sa skupa sa mnom, ne znam šta više reći.